I ove godine dostojanstveno je obilježena godišnica stradanja i pogibije hrvatskih branitelja u Bosanskom Grahovu. Svečano se započela svetim misnim slavljem održanim u crkvi Svetog Ilije proroka u Obljaju pokraj Bosanskog Grahova. Domaćin je bio don Davor Klečina, a misno slavlje je predvodio monsignor Ante Vidović, tajnik apostolskog nuncija u Meksiku. Potom su brojne delegacije položili vijence i zapalili svijeće kod centralnog križa, prisjetivši se u tišini i molitvi 23 poginulih hrvatskih vitezova i palih za slobodu hrvatskog naroda. Obilježavanje 26. obljetnice pogibije hrvatskih hrabrih vitezova je okončano otkrivanje spomen obilježja poginulim pripadnicima Virovitičke 81. gardijske bojne Kumovi. Cijenjene gledateljice, poštovani gledatelji, dragi hrvatski branitelji, lijep pozdrav, poštovanje. Mi smo u 242. emisiji Na prvoj crti. Večeras ćemo pričati o 141. brigadi pobjedničke hrvatske vojske. Večeras ćemo pričati o bitki pored Bosanskog Grahova sredinom kolovoza 1995. godine. S nama je u društvu živi sudionik te velebne bitke kada smo spašavali Oluju, ono sve što smo tada oslobodili. S nama u društvu je večeras Damir Vladušić, časnički namjesnik Hrvatske vojske, 141. brigada. Damire, poštovanje, dobrovečer i evo, hvala vam na dolasku u studiju. Hvala. Dobrovečer, gospodine Vrbatoviću. Pozdrav vama i vašim kolegama u studiju i svim hrvatskim braniteljima gdje god bili. Napose vašoj televiziji Jadrana, na kojoj možemo govoriti otvoreno o problematiki Domovinskog rata i o nami braniteljima. Da, Damire, evo, 13. kolovoza, sjećamo se tog krvavog dana kada je bilo, nažalost, dosta i poginulih, ranjenih, i sam ste bili jedan od takvih. Bili ste i ove godine, bilo je dostojanstveno, vidjeli smo ugodnom prilogu u Bosanskom Grahovu. Tako je. Mi svake godine od 96. komemoriramo žrtve, tako smo i ove godine. Međutim, ove dvije godine zbog pandemije malo je to svedeno u nekakve granice. Međutim, isto je bilo dosta ljudi, dosta predstavništava, dosta nas, udruga branitelja, međutim, manje je roditelja bilo zbog bolesti, zbog starijih i svega. Imali smo okupljanje u crkvi, pored, u Obljaju, u crkvi Svetog Ilija proroka, gdje je održana sveta misa zadušnica za poginule. Nakon toga smo išli u centar Grahova položiti svijeće i cvijeće pored centralnog križa. I nakon toga, ove godine po prvi puta, otišli smo u mjesto Korita gdje je otvoren i blagoslovljen spomenik 81. gardijskoj bojni Kumovi. Momcima, njih petorica koji su stradali 3 kolovoza za 1995. godine. Da, i poslije toga smo vratili se nazad i imali smo predstavljanje spomenika u izgradnji svim braniteljima Domovinskog rata i njihovim stradalnicama Grahovskim iz Drugog svjetskog rata. Da, ajmo kratko, Damire, pokušati biti koncizni, brzi, brzo će proći u ovih pola sata. Kratko, samo u nekoliko rečenica, kad ste se vi uključili u obranu Hrvatske, vaš ratni put? Pa čovjeka srce vuče, jer da je razuma, ne bi neke stvari napravio. Već 90. godine, kako je počela balvan revolucija, u to vrijeme se održavala Europsko prvenstvo atletike u Splitu. Mi u Srinjinama smo imali kamenolom i veliku količinu eksploziva u skladištu. Tako da smo se organizirali da to, radi predostrožnosti, da to sačuvamo. Tako to smo uspješno odradili i kako je stanje se u državi pogoršavalo, mi smo 1991. organizirali i ustrojavali odrede narodne zaštite. Već tada, u 9. mjesec, točnije 21.9. u blokadi vojarne Dračevac imali smo okršaj sa takozvanom JNA, kad je poginula prva žrtva u Domovinskom ratu na području grada Splita, Nenad Marin, inače pripadnik odreda narodne zaštite Žrnovnica. Već te godine, kako se odredi narodne zaštite pretvarali u 141. brigadu, krajem 11. mjeseca treća bojna je imala okupljanje u osnovnoj školi Strožanac, gdje smo očekivali da će nas naoružati i obući. Međutim, kako su pregovori oko oružja propali, nas su vratili. 1991. godine, kako sam nisam već uključio pozivom, otišao sam dragovoljno i priključio sam se 141. brigadi. Kako mi je ves bio takav, priključen sam u RBKO vod, kao zapovjednik desetine, a nakon kratkog vremena kao i zapovjednik voda.
preustrojom brigade, ja sam priključen u treću satniju, u treće bojne i s njom odlazim na južno bojište i nakon toga ponovo se vraćam na Drniško i slijedi demobilizacija. 1993. kroz prvi mjesec prolazim brigadnu ratnu obuku za zapovjednike vodova i satnija i već te 1993. u listopadu mjesecu, kako se stanje na zadarskom bojištu pogoršalo, treća bojna se povlači sa juga i mi iz pričuve skupljamo se i odlazimo svi zajedno na tada najaktivnije ratište u Hrvatskoj, zadarsko ratište. Tamo sam dobio dužnost zapovjednika interventne desetine i tu sam dužnost obnavljao sve do demobilizacije u krajem mjeseca travnja 1994. Nakon toga odlazim u pričuvu i živim nekako obiteljskim mirnim životom. Naše postrojbe, prva i druga bojna, prolaze obuku, a ja treća koja sam bio, mi nismo uspjeli i već dolazi 3.8.95. Da, o tom ćemo malo kasnije, to sve što je bila uvertira. Ajmo kratko sjetiti se nekih terena, šta vam se uvriježilo u pamet, u glavu, koji su tereni, gdje je bilo najteže? Ma svaki teren je težak, svaki teren je opasan. Posebno mi se uvriježio južno bojište. Išli smo kao dobrovoljna ispomoć našoj satniji Puma i strahovito opasan teren, moraš sve nositi na leđima. Ja sam recimo osobno uz automatsku pušku imao 500 metaka, desetak tromblonskih mina i bombi. Imao sam snajper M48, za njega 100 metaka, hranu, vodu za dva dana i vi morate to sve nositi na leđima gotovo 2-3 km. Međutim, najteže je bilo kad smo sam put, sam dolazak, jer inače smo na teren tad odlazili pred zoru. U zaleđu Osojnika, pored ceste, 110-ka naša pogođena zoljom, a preko puta nje 4 križa svježe postavljena sa imenima poginulim. Na prvi mah čovjek pomisli, pa zar ovdje ljude i pokopaju. Međutim, imaš hrabrosti, odeš naprijed i tad, kako je teren koji je pripadao 114. a njena 9. bojna je držala taj teren, imao sam tada čast da upoznam mnogo hrabrih ljudi, Hosovaca. Tada sam imao čast da se skupa rame uz rame borim i sa pokojnim Tomasom Krovljenom, našim Irstom Tomom. Taj teren ostane u sjećanju i nakon toga sam, recimo, demobilizaciju imao odmah. Već idući teren, kad sam bio, to je zaleđe zadarsko, teren grozan, opasan, svakodnevni okršaj, granatiranje strahovito. Čovjek jednostavno mogao se navijati sat po granatiranju. Jednostavno je bila po nekakvoj špranci kada su pucali kako im, kad se umore, prestali bi. Oštra zima, možete zamisliti Velebit pun snijega, rov u Kašiću, noć, prezoru, minus 17, strahovito, strahovito loše. Da, to su dvije stvari koje su me stvarno, osim Grahova... Da. Damire, nakon demobilizacije vi se vraćate svom mirnom životu, no Hrvatska nije napravila ono do kraja, posao nije završen, nije oslobođen teritorij, gotovo 28% su kontrolirali srpski pobunjenici, agresori. Jeste li vi prilikom uručenja ovoga poziva za mobilizacijom, jeste li pomišljali da se sprema nešto veliko? A čujte, kad su nas demobilizirali poslije Kašića, dobili smo zahvalnice od Gotovine. U toj zahvalnici nam piše: zahvaljujem vam se za sve ono što ste doživjeli do tada, i kaže: vaša domovina računa i dalje na vas. Mi smo to stvarno tako i shvatili. Jer čovjek mora shvatiti, nije odrađen bio. Svaki je vidio da to nije odrađeno do kraja. Domovina nije slobodna, okupirana je, gine se i dalje. Tako da jednostavno smo očekivali trenutak kad će nas ponovo pozvati da idemo u konačno oslobođenje svoje domovine. Da, 3.8.95. u Ženevi posljednja runda pregovora. Hrvatska nudi pobunjenim Srbima, agresoru, kulturnu autonomiju. Plan Z4 nije
se realizirao, vi ste mobilizirani. E sad, gdje ste tada prvo išli, gdje ste se skupili, koliko vas je bilo? Dobivši poziv, morao sam se javiti u Tursku kulu ovdje u Splitu. Nakon toga odmah smo prebačeni u Plano, u Maslenike. Skupljali smo se tu ostatak i tu smo noć prenoćili u Maslenicima. Već iduće jutro su nas prebacili u Labin, gdje smo se okupljali, gdje smo se popunjavali opremom. Oružja do duše tad nismo imali. Kako je Oluja krenila već 4. mi smo isto po medijima pratili djelovanje, tako da smo znali šta se dešava. A u dalini su se čule čak i eksplozije, tako da nije ništa bilo nejasno. Mi smo se osjećali nemoćno, onako, jednostavno nemaš oružja, ne možeš se priključiti, ne možeš ništa. Smo bili nekakva, nazovimo je, borbena pričuva. Kada je Knin oslobođen, preko nas je tadašnji predsjednik dr. Franjo Tuđman helikopterom, sa praćen sa dva helikoptera Mi-24, prošao preko nas u oslobođeni Knin i mi smo tada stvarno smatrali, rat je gotovo, nema više rata. Gdje onda odlazite, na koji lokalitet? I tada, kako smo dobili naoružanje, već 8. krećemo na lokalitet u Livanjskom polju u mjesto Kovačić i vršimo pripreme za Bosansko-Grakovsku bojišnicu, jer već naše prva i druga bojna su tamo bile. Dobro, kojeg dana dolazite na teritoriju Bosanskog Grahova, kakav je to tad bio osjećaj, znali ste da neće to baš sve tako glatko ići? Ma, osjećaj nije lijep, jer i u Kovačićima, iako je 70 km daleko od Grahova, čule su se detonacije. Naša druga satnija, 3. bojne, je bila na terenu, a satnija 3. koju sam ja pripadao je 12. navečer trebala preuzeti crtu. Mi smo uvijek imali običaj, i to smo tako radili, da uvijek prije preuzimanja crte da bi odlazili na liniju i da bi izviđali teren, tako da znamo ko na je livo, ko je desno, gdje je neprijatelj, šta možemo očekivati, da se možemo snaći u noći kada dolazimo. Tako smo 12. to i napravili, čitav dan. I pred kraj dana smo uzeli u Grahovu streljivo, vratili se u Kovačiće do naših vojnika, podijelili streljivo i u sumrak se u kamionima se ukrcali i krenili prema Bosanskom Grahovu. Put je bio dobar do Grahova, međutim već počeo je padati mrak pred samo Grahovo, imali smo jaki topnički napad. Srećom, četnici su par sekunda ranije počeli pucat, ja sam bio u prvom kamionu, tako da sam 50 metara ispred nas po cesti su veliki broj granata je padao. Na brzinu sam izišao van i organizirao okretanje i vratili smo se nazad do prvih kuća, do prvog zaklona, tako da smo sklonili vojsku i kamione da neko ne strada. Već tada nam se priključio zapovjednik bojne, i nismo znali što da radimo, da li da idemo na smjenu ili ne. Kako se stanje smirivalo, nije se tako više jako pucalo, zapovjednik bojne je u dogovoru s nami dogovorio da više ne ide čitava satnija da preuzme crtu. Mi smo odlučili da samo ide desni bok Begovac i Vidovića glava koju sam ja preuzeo. I to smo tako napravili. Ukrcali smo se u kamione, sidio sam naprijed u kamionu, zada vojska i što me je dirnilo? Zada u kamionu moji vojnici pjevaju domoljubne pjesme dok smo odlili ka bojištu. Kad smo došli u blizini Vidovića, mi smo se iskrcali, a kako sam već prije naredio vojnicima zbog neiskustva da ne pune metak kucije, naredio sam im da napune metak i da se ponašaju potpuno borbeno u pripravnosti i da očekuju da više metak ne izvlače, da su u stanju... Više nema iznenađenja. Nema iznenađenja. I tada sam ja na čelu krenuo, a iza mene sam, zadnjega sam stavio, nas 22 na Vidovića glavu je otišlo. Tada sam na začelje stavio jednog veterana da se stvori nekakva sigurnost, da mi se neko ne bi putom pogubio. Noć je bila vedra, mjesec, tako da je bila vidljivost solidna. Od mjesta iskrcavanja do Vidovića glave bilo je otprilike 1,5 km udaljenosti. Na izlasku iz Vidovića sela, nedaleko, ugledao sam dvojicu vojnika, iako sam imao pušku prst na obaraču spremnu za pucanje, nisam pucao, samo sam viknuo lezimo. Kad smo legli po podu,
legli su i ova dvojica. U ovoj dvojici sam zapovjedio da se predstave i da jedan izađa na čistinu i da ćemo otvoriti vatru. Tada je viknuli su nemojte pucat, predstavit ćemo se i stvarno jedan iziša vani i ustanovili smo da su to naši vezisti. Oni su me upozorili da se u podnožju Vidovića glave naša sanitetska vozila za izvlačenje ranjenika. Ja sam produžio puca i došao sam, stupio sam u kontakt sa sanitetom, vidio stanje i kako nisam znao što je na glavi, ja sam... Kolika je taj lokalitet Vidovića glava? Vidovića glava je nisko Brdašce, otprilike 300 metara dugo ovalnog oblika, imala je na vrhu tri bunkera i jedan je bio livo u podnožju. Otprilike svaki bunker jedan od drugoga bio je oko 150 metara udaljen i bio je ispresjecan još tenkovskim rodovima. Tako da je krajnje izgledalo jednostavno, ali krajnje nezgodno zabraniti. Kad sam se ja popeo gori, recimo, kako sam znao, već bio sam na izviđanju, ja sam krenuo pravo prema centralnom bunkeru i sa zapovjednikom položaja. Vidio sam da gori nema ranjena, ispostavilo se da su ranjeni na susjednom brdu, na Cigerju. I ja sam uspio na glavi i lijevo od glave izvršiti smjenu malo prije ponoća. Noć je, kako sam već prije rekao, pun mjesec, vedra noć, lipo, relativno mirno. Međutim, već su se čuli u daljini, početkom, iza ponoća, ne di početkom nedjelje, već su se čuli u daljini škripa tenkova, Brdašce, brdo ono u stvari, ispred veliko, vidjelo se kako svjetla penju se gore. Osjećalo se da se nešto gadno sprema. Tada, nedi oko 3 sata, je teško je procijeniti, vrimeva na bojištu nekako drugačije se mjeri nego u normalnim okolnostima. Oko mene, po Vidovića glavi, počeo je strahoviti, siloviti, jaki topnički napad. To je neopisivo. Gotovo sat vremena oni su po nami tukli, sve jače, sve žešće. Vi ste imali osjećaj da ste u jednoj grmljavinskoj oluji, strahovito, jednostavno, čovjek se ne može snaći od silnih pakao, od silnih eksplozija. Ne znaš, ne možeš nos iz rova proviriti. Noć još i dalje traje, negdje oko 4 sata ujutro. Stale su granate, nepunu minutu poslije, niti 10 metara od mene, na jednom povik, ajmo vukovi moji. I u tom poviku čuje se zvuk čizama u trku. U trenu shvatiš, pješački. Pa zar sad moram poginuti, sad na kraj rata? Jer svak je svjestan što je pješački, što je elita, a još više, ajmo vukovi moji. Znači, poslije se doznalo, jedna od najelitnijih srpskih postrojbi, vukovi sa Drine. Tako je. I problem je tu veliki bio, kako je Vidovića glava, kako bunkeri nisu bili povezani, bio je veliki razmak između. Ovo što je išlo na mene direktno nije bio problem anulirati, jer imao sam možda te 2-3 sekunde maksimalno dok otvaramo vatru. Bacanje bombi, pucanje zolijama, oni na nas, mislim, neopisiv osjećaj. Odjednom, tako reći, iz kuće, pored televizora, nađete se u paklu. Kako su počele pada bombe po nami, pukla mi jedna bomba neposredno uz glavu, uz rovu, vidio sam da više nije za ostati u rovima i naredio sam da se izvlačimo pomalo van i onda smo puzeći pokušali se spojiti sa svojim lijevim bokom. U toj pucnjavi, jer nije lako pucati, vi morate recimo gledati, vaše oči prate cijev, kod vaše oči tu i cijev vaše puške. Vi morate pucat na blizu, to je ili vi ili on, to je krajnje nezgodno. Tad sam recimo čuo 50 metara od mene jedan kratki rafal, samrtni krik, to je već nakon 15 minuta borbe. Znao sam, čovjek je mrtav, tad nisam znao ko je, ali poslije sam saznao. Ja sam tad recimo uspio sam u sred tenkovskog rova jednom četniku obučenom skroz u crno, drži pušku na gotov, ja sam mu dopuzao na 3 metra i morao sam ga anulirati. Malo poslije toga sam još pucao jednog na 10 metara i zaštekala mi je puška, imao sam zastoj. Jednostavno mi zatvarač ostao u prednjem položaju.
gledajući na rubu tenkovskog rova, osmatrajući onako naslijepo kako smo i naučili zbog obuke, izvlačio sam, ali uvijek sam imao ono zašto, zbog čega. Tako sam taj metak spremao u žep od hlača i u tom trenutku sam jedno 30 metara ispred mene, par metara iznad, registrirao zvuk, pucan karakterističnog zvuka i bez plamena. I mene je jako tresnilo pored vrata, u rame, strahovito jak udar. Svjestan sam, odmah sam znao snajper. Samo sam, znao sam da nema puno vremena, imao sam možda još jednu sekundu da me ponovo potegne. I ja sam samo zgrabio pušku i zavrtio sam se par puta oko sebe i dopuzao nazad do svojih suboraca. Tad sam, što mi je najgore bilo, ne znam jesam li ranjen, ne boli me ništa. Nekako se osjećaš, toplinu osjećaš loše, uvučen lijevu ruku, izvučen ono puno krvi. Ne mogu se previt, brisani prostor, sam ne mogu, ne može me niko previt. Zapovjednik sam, ne smije se izvući, moram misliti na ljude. I ja sam se u takvom stanju još gotovo 3,5 sata borio s četnicima. Kako je, nažalost, u toj borbi od nas 22 imao sam 4 poginula i 5 ranjenih. Meni je najgora stvar bila dok sam se borio što sam bio 2 puta na pragu nesvijesti. Samo sam nekom nadljudskom snagom uspio ostati priseban. Tako da sam donosio sam srećom, hvala Bogu, na vrijeme ispravne prave odluke. Kako sam vidio, sunce se diglo, niko ne dolazi u pomoć, a zbog prekida telefonske linije nismo imali veze s nikim. Bilo je ili ćemo izginiti svi ili se izvući. Koliko je, Damire, oprostite, koliko je bila duga ta crta bojišnice? Ne pričamo samo o Vidovića glavi, nego... Da, razumio sam vas. Od ceste za Drvar, znači od Begovac, Vidovića glava, Cigel, Biljeg, otprilike negdje skoro 9 km, nešto manje od 9 km. Vi pišete samo o Vidovića glavi, nažalost, poslije se ispostavilo, gine se i na i ostalim lokalitetima. Strahovito se gine, jer ipak je tad saznalo se poslije, general Mladić zapovjedio je napad svim onim najboljim što je imao poslije Oluje, što je pobjeglo i onim velikim postrojbama. Ispričavam se, Damire, to je malo odgođena njihova akcija, operacija koja je trebala uslijediti prije Oluje. Ona bi se zvala Vagan 95, ali je izuzetnom brzinom i munjevitom reakcijom naših čelnika i vrhovništva Hrvatska je izvela prije toga akciju Oluja i onda su Srbi ostali u nekom vakumu i to je to njihova refleksija na ovo. Tako je. Mi smo u stvari imali odbranu Oluje, jer da smo mi tad pali, da smo mi popustili, izgubili položaj, da smo napustali, došlo bi u pitanje obrana Oluje. Bila su to vrata Knina. Vi, to je bio otvoren prema Kninu i prema Livanskom polju. Vas, Damire, odvode na rehabilitaciju, teško se ranjen, brzinom Munje, u pomoć stiže ojačan, ako se ne varam, bojna 7. gardijske brigade Pume. Tako je, već isto veće ojačana bojma 7. gardijske Pune je stigla i kako su ljudi vidjeli da je linija stabilna, da nije to toliko palo, dobro, 2 brdašta sa 2 kote su pale, oni su odlučili da krenu tek 14. ujutro. Poslije topničke pripreme, normalno sve, već u prvom napadu, jedan je kolega upao u minsko polje, tako da su morali odustati. I u drugom pokušaju, potpomognuti sa 2 tenka, oni su uspjeli da razbiju u potpunosti tu njihovu elitnu postrojbu. Vraćena je Vidovića glava i koliko tako. Još teritorija je 7. gardijska brigada, zajedno sa svim ovim našim postrojbama, moramo spomenuti, Damire, bila je tu i 6. domlarska pukovnija, 114. brigada, 141. Kumovi iz Virovitice. Lijevi bok, teško je meni na broje koji su sve samo znan u samome startu. Lijevi bok nam je bila 6. domovratska pukovnija, imali su i oni stradalih. Desni bok je bila naša prva bojna i imali smo u pozadini iz 113. 2 tenka iz momke, ročnike koji su se vrhunski ponašali u bitki. Damire, nažalost,
tih par dana 141. brigada prinijela je 15 žrtava na oltar domovine, sve ukupno 23, ako se ne varam, iz nekoliko, i 126, također dva poginula. Zaista jedna krvava bitka. Krvava je, posebno prvi dan 13. 13. je bilo 19 poginulih, 14. dvoje iz 7. gardijske i 15. dvoje iz 126. domobranske pukovnije. Dan kad su ih razbijali, kad su četnici toliko panično bižali da su ostavljali sve za sobom. Damire, da ne zaboravimo, zbog toga ovdje jesmo, ako se ne varam, 60 momaka iz 141. brigade je položio život na oltar domovine. Tako je. Mi se uvijek sjećamo, kako sam član udruge i u izvršnom sam odboru, godinama već, tako da sam upoznat. Svakom našem poginulom na njihovu godišnicu, na dan kad je stradao, mi na njegovu grobu zapalimo svijeću sa oznakom brigade, pomolimo se i isto tako na društvenim mrežama objavimo njegovu fotografiju, datum stradavanja i ako znamo priču kako je čovjek stradao. Nastojimo da sačuvamo uspomenu na njihovu žrtvu koju su dali za svoju domovinu. Kako je, Damire, danas nakon 2,5 desetljeća, nakon 3 desetljeća od početka velikosrpske pobune, agresije na Hrvatsku, kako je danas pričati o Domovinskom ratu? Kako vi na to gledate? Čujte, nami koji smo sudjelovali, nami koji smo ratovali, nikad nije lako pričati. Mi uvijek tu priču pričamo, neko vas doživljava, da ne kažem kako, a ima ljudi koji cijenu našu žrtvu, koju poštuju. I mi smo sebi dali zadatak da pričamo, da pišemo, da dogovaramo, jednostavno da iznosimo istinu o Domovinskom ratu, nek mlade generacije znaju što je bilo, kako je bilo, kako su njihovi očevi, djedovi, kako su stvarali ovu našu predivnu domovinu Hrvatsku. Da, danas, evo, posljednjih par minuta emisije, Damire, šta danas radite? Pa danas obiteljski čovjek živi i dalje u svojim Srinjinama, malo za lijek, za dušu i tijelo, maslinarstvo, nešto trešanja, aktivan u udruzi, aktivan u crkvi, nastojim. Kad smo u ratu krunicom sa vrata molili se Bogu i pomagali, tako sam i danas nastojim vratiti dug, jer smatram bez Božje pomoći vjerojatno ne bi ni preživio. Velika je sprega između vas i crkve. Tako je. Ja sam, recimo, primjer, dirnilo me kako sam, bavim se maketarstvom tako i u kamenu neke stvarčice volim raditi. Ja sam već 2006. župnoj našoj crkvi u Srinjinama poklonio maketu koja se nalazi pored altara sa moćima Blaženog Alojzija Stepinca. Tako isto kako se mu je dirnilo ponašanje žitelja Hrvata u Bosanskom Grahovu, njihova crkva koja ne postoji više, koja je u Drugom svjetskom ratu spaljena u ovome domovinskom, minirana do temelja. Ja sam po slikama uspio napraviti rekonstrukciju u kamenu i imao sam tu čast i zadovoljstvo da je predan u ruke osobno nadbiskupu Komarici. Franji. Franji, tako je. Imao sam toliko zadovoljstvo da sam dobio od njega blagoslov dok sam mu predavao. Da, ne smijemo zaboraviti, na kraju emisije zajedno smo nedavno bili na jednom svečanom trenutku, na jedan poseban način ste se odužili i Stipi Mačiću Štefu, ako se ne varam, zaposleniku carine. Otkrivena je u Lori, u carini našoj, spomen ploča i brod carinski, kako su rekli, brod za 22. stoljeće, moderni presretač, 50 milja navodno ide, dobio je ime Stipe Marčić. Inače, Stipe Marčić bio je zapovjednik satnije, a poginuo je u zasjedi na ubačenu izvidničko-diversantsku skupinu nam iza leđa, isto 13. u prije podnevnim satima. On i još 4 njegovih suboraca. Evo nas, na samom kraju emisije, Damire, kakvu poruku poslati, što poručiti vašim prijateljima, suborcima, našoj dragoj koordinaciji ratnih postrojbi grada Splita, prijateljima, diljem cijele naše domovine? Pa smatram, ako je rat završio, ako smo dobili rat, ne treba prestati boriti se za Hrvatsku domovinu. Treba prenositi istinu i dalje.
jednostavno moramo se, jer nismo mi prestali biti domoljubi, ratnici s vršetkom rata. Mi se jednostavno moramo i dalje truditi da istina o stradanjima, o žrtvama, o bitkama, da se ne prešućuje. Jednostavno mora se iznijeti, jer jedino istina spašava. Evo, na samom smo kraju. Damire, od srca vam hvala na razgovoru. Puno sreće, zdravlja, Bože blagoslova vama, vašoj obitelji, cijeloj 141. brigadi pobjedničke Hrvatske vojske. Za mjesec dana je velebna proslava, 30. obljetnica vaše postrojbe. Kamere Televizije 1 bit će na tom događaju. Opet ćemo se sjetiti svih dana. Lijepo je ipak bilo biti sudionik tih povijesnih bitaka, tih 90. godina. Hvala vam lijepo. Kako ne, hvala i vami na emisiji i što sam imao priliku da iznesem istinu o bitki na Bosanskom Grahovu. Evo ga, na kraju 242. emisije, što reći, sve ste čuli iz prve ruke od živog svjedonika, čovjeka koji sa velikim stresom, ali s ponosom priča o tim danima ponosa i slave. Pozdrav domovinskoj iseljenoj Hrvatskoj, pozdrav pripadnicima Hrvatskog vijeća obrane, pozdrav obiteljima poginulih, umrlih i nestalih hrvatskih viteza, uvijek i sve za Hrvatsku, a našu jedinu vječnu Hrvatsku nikome ni za što. Na koncu, kao i uvijek, pozdrav vama, dragi hrvatski branitelji, ma gdje god bili.